Europska unija ima cilj do 2030. godine posaditi 3 milijarde dodatnih stabala. Više zelenila, manje ugljičnog dioksida i Europa će imati obnovljena pluća. Svoj doprinos u ovom projektu daje i Nacionalni park Krka, koji je na praznik rada svojim posjetiteljima podijelio 1000 sadnica lovora i planike. Tradicionalno na Skradinskom buku obilježavamo praznik rada i svim našim posjetiteljima želimo omogućiti ugodan boravak u prirodu, naravno uz tradicionalnu podjelu graha, ali ove godine i prvi put da se priključujemo akciji Europske unije Rastemo zajedno, gdje želimo osvijestiti utjecaj na svih nas klimatskih promjena i smanjenja bioraznolikosti. Najveći dio posla će obaviti Hrvatske šume, što je i normalno, ali ovaj dio našeg ministarstva i kolega iz drugih resora, Ministarstva turizma, se priključuje ovim akcijama da se sade stabla i u gradovima urbanim i periurbanim sredinama. Jer one imaju višestruku funkciju tada, uz poboljšanje bioraznolikosti u urbanim cjelinama, ali omogućavaju nam i svjež zrak, hlad od vrućina, što je izuzetno važno, filtriranje vode, smanjenje buke i čitav niz funkcija koje se poklapaju u istom cilju. I zato pozdravljamo ovo današnje dijeljenje lokalnih sadnica lokalnom stanovništvu. A kad je riječ o sadnji, ali i očuvanju stabala, upravo su Hrvatske šume glavni pokretač i nositelj ovakvih i sličnih akcija. Pa mi smo inače nositelji takvih akcija. Znači, kroz svoj redovni posao, apsolutno smo se uključili i u ovu akciju Milijun stabala godišnje, gdje ćemo najveći dio posla mi odrati. Potičemo sve udruge, sve građane, sve lokalne jedinice da nam se priključe, da sadimo nova stabla za budućnost generacije. Mi u Hrvatskoj smo pokazali kroz površinu koja je pod šumama, kroz zdrave i prirodne šume, da ipak jedna svijest je na nivou što se tiče takvih akcija. Volio bi da se i velike zemlje u svijetu aktivnije, osim deklaratorno, uključe u ovakve akcije, jer moramo nešto pozitivno ostaviti za buduće generacije. Tako ljudi zasade u svojim vrtovima, u svojim okućnicama, i što će imati ljepše vrtove, a usto će i pripomoći ublažavanju klimatskih promjena, i ako se još prijave na aplikaciju MapMy3, onda će i evo županija naša biti jedan mali kotačić u tom, u svemu što Europska unija pokušava da se ublaže klimatske promjene. S obzirom da je ulaz u park bio besplatan, prevladavali su domaći posjetitelji. Provesti dan u prirodi uz porciju graha i još ponijeti kući karanfil te sadnicu za novi primjerak u svojoj okućnici pokazalo se kao pun pogodak i vrijedilo je čekati u redu. Uzela sam prvu, kaže se kod nas, tu, iza brda. Jeste čekali u redu dugo? Ne, ne. Trebate se izboriti za sve. Za nju. A gdje ćete posaditi svoje sadnice? Moj vrt, na konje vratima. Danas smo se odlučili tu doći na Slapove Krke, pošto je lijepi dan, praznik je, radi druženja, priroda i tako. Uzeti ćemo, evo vidimo ovdje sadnice, razno razne, uzeti ćemo jednu planiku jer to nemamo doma. Eto, čisto da imamo nekakvu i uspomenu, inače smo iz Danila Birnja. Skradinski buk je vrvio posjetiteljima, brodovi su vodili grupe u razgled, priroda koja oduzima dah te kulturna, povijesna i vjerska baština spoje koji Krku čini posebnom. I ova sezona je u nacionalnom parku počela obećavajuće.
Krenula je sezona, naš nacionalni park je do danas posjetilo skoro 100.000 ljudi, samo jučer je parkom prošetalo preko 6.500 posjetitelja, danas naravno tradicionalno očekujemo preko 10.000 posjetitelja. Uglavnom jesu svakodnevni izazovi, ali mi smo već odavno ograničili broj posjetitelja jer smo shvatili da na ovako malom prostoru veliki broj ljudi smanjuje se doživljaj, velika je ugroza prirode, ali dobro, 1. svibnja je tradicionalno dan kada ljudi posjećuju nacionalni park i onda otvorimo naša vrata da i oni ljudi koji inače ne bi mogli doći, mogu doći i uživati u prirodi. Točno u podne posjetitelji su uživali u obroku graha koji tradicionalno priređuje Šibensko-kninska županija. Uspomena na ovogodišnji 1. maj ostaje mnogima. Stabla s Krke koja će svoja korijenja pustiti u gradovima i selima diljem Hrvatske. Misao vodilja Nacionalnog parka za praznik rada pokazala se na djelu, a to je optimistična vjera u budućnost i život ispunjen plodovima vlastita rada za sve ljude.